Maja i Dino su najmlađi orahovački blizanci. Imaju tek nešto više od mjesec dana. Kad ste saznali da nosite blizance, kakva je bila vaša reakcija? Pa prvotni je bio šok. Šok, nevjerica, odakle, kako, zašto, ali poslije je to sve išlo super. Baš mi je drago sada što je tako i presretni smo. Iznenađenje je tim veće jer nitko u obitelji, niti s Katarinine, niti s Goranove strane, nije imao blizance. Nešto je u Orahovici, ipak mislim da je u zraku ili u vodi ili u nečemu je, ali ovoga, u genima nije. Obitelj Zeman ima nešto i u genima, no oni imaju dva para blizanaca, devetogodišnjake Luku i Matiju, te četverogodišnjake Ivana i Ivanu. Mama je blizanka, sad da li je to genski ili ne, ni doktorima nije bilo jasno. U Orahovici postoji još jedan fenomen. Većina orahovačkih blizanaca su dvojajčani. Ko je stariji? On je stariji. Koliko si stariji od brata? Dvije minute. Svoj fenomen s blizancima Orahovica je odlučila istražiti. Doktor Šokac prije 50 godina konstatirao, znači od tad su već prije 50 godine ustanovilo se da ima povećan broj blizanaca na području Orahovice. I on u to vrijeme već govorio da to je upravo od najveći razlog voda, klima i taj zrak. Svojim je blizancima grad na glavnoj šetnici podigao živi spomenik, cvjetnu piramidu. Smisao je bio da svaki svoj cvjetnjak ima svog para što se tiče boje i vrste cvijeta. Blizanci tako postaju svojevrstan orahovački brend. Bez puno traženja možete ih sresti na svakom koraku.